rješavamo deseti zadatak više razina. Taj zadatak je bio i 19. na niže razini. E sad, rasprava. Da li je niža postala teža ili je viša postala lakša? Treba to još dobro izrješavati sve zadatke pa donijeti zaključak, ali meni se čini da je viša nešto lakša nego prije, a niža je samo teža zato što ima više zadataka, ima zadataka riječima. Onda treba 10 bodova da se prođe. Ok, ajmo ovo riješiti. Ovaj zadatak se da riješiti kalkulatorom, ali ja vam to neću pokazati na kalkulator sada, možda kasnije. Ili u drugom videu bit će objavljeno, ali ako idete na višu razinu, nema potrebe ovo rješavati kalkulatorom. Dakle, to je obična eksponencijalna jednadžba. Koristite mozak. Podijelimo sa 8 i dobijemo 1 puta 100 na x plus 2 jednako je 0,001. Ovo možemo pisati kao 10 na kvadrat, pa na x plus 2 jednako je 1 kroz 1000, pišemo 3 nule. Ok, ako vam nisu jasne te potencije i eksponencijalne funkcije, imate kod mene na web stranici i na kanalu jedno 100 videa na tu temu. Potražite i vježbajte. Idemo, potencija na potenciju, to se množi, to je znači 10, 2 puta x plus 2. Je, ovo možemo napisati da je 1 kroz 10 na treću, pa je to 1 kroz 10 na minus treću. Idemo na višu razinu, znači moramo nešto znati. Lijevo i desno ista baza, možemo ukinuti. Pa pišemo 2 puta x plus 2 jednako je minus 3. 2x plus 4 jednako je minus 3. 2x je minus 3 minus 4. 2x je minus 7, podijelimo sa 2 i dobijemo x je minus 7 polovina. I sad nas on pita u kojem je intervalu se nalazi rješenje. Ovo sam već rješavao za nižu razinu, to ću objasniti samo. Nacrtajmo ove intervale, znači od minus beskonačno do minus 3, otvoreni interval i to je a. Pod b je od minus 3 do minus 1. C interval nam je minus 1 do 3 i 3 da beskonačno nam je. D interval. Naše rješenje je minus 7 polovina. Da. Što je minus 3,5, a minus 3,5 se nalazi ovdje. Znači manji od minus 3 ili lijevo. Znači to rješenje nam je pod A. Pa zaokružimo to. E sad što reći o ovom zadatku, za nižu razinu je on malo težak, za višu je lagan, ali pošto ga možete riješiti kalkulatorom, onda je on lagan za sve. Ja sam protivnik da se rješavaju zadaci na državnoj maturi kalkulatorom, mi ipak trebamo testirati ko to zna riješiti svojim mozgom, a ne uz pomoć nekog pomoćnog sredstva, ali kako vam svi pokazuju, kako rješavati kalkulatorom, budem vam i ja napravio XY video na tu temu. Vjerojatnost, to ćemo riješiti u idućem zadatku na osnovnoj razini, 9 na više 11. Vjerojatnost dugo vremena nije uopće bila u planu i programu, sad smo je vratili, čak i u osnovnu školu. Ok, to nije težak zadatak, objasnit ćemo ga u idućem videu.